Postoji jedna izreka pustinskih otaca o autoritetu, o vlasti. Kaže, kad imaš neki autoritet, neku vlast koja ti je povjerena, vrši je izvana. to je potrebno. To je jedna služba. Ali iznutra nemoj misliti da si bolje od ikoga i smatraj se slugom svima. Evo ne znam koji drugi stav bi zapravo bolje objasnio bit vladanja, bit autoriteta, bit vlasti. I jedino će s tim stavom, onaj koji ima neku vlast, neki autoritet, zapravo dobro vladat, taj stav zapravo znači biti normalan. Jer mi u susretu sa ljudima koji imaju neku vlast, čast ili moć, onda kad vidimo da su ti ljudi, da nisu umišljeni, onda kažemo joj kako je normalan. To je bez puno razmišljanja, normalnost povezujemo sa poniznošću. Tu je bio, tu je pokupan biskup Bogetić, za koje sjećam se da puno ljudi je u susretu s njim to reklo. I vjernici, oni koji nisu vjeri, ali u, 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 ovaj susret s njim, ostavio ovaj, ovaj dojam u njima, joj kako je ovaj čovjek normalan, ja? jer pretpostavljamo da kad imamo vlast, kad imamo možda da to nas čini nenormalnima, umišljenima, to jest izvan da smo malo izvan realnosti. I je postoji jedan grčki filozof koji je rekao da svatko od koji ima neku vlast, neku moć, nužno je zloupotrebljava. Je e, to sam objasnio jednoj baki koja je bila u gorčini na političare. Evo, ako bila je ljuta na njih i to je čak izjedalo evo, dok je nisam pitao jedno pitanje. Evo zamislite da vi imate neku vlast u, u Hrvatskoj i da možete uzeti neprimjetno jednu kunu svakom građaninu bez da on primijeti. A malo razmislite, biste li ste vi uzeli tu kunu, ja. Onda nam malo razmislila i kaže bi bi. <laughs> Onda je to je malo smirilo ili ovaj, jedan čovjek koji mi je rekao, koji je dobio spoznaju, ne znam, nekoj godini, već ima svoje godine, on je rekao, časni svi kradu. Ono kaže, što sam ja vidio u životu, svi kradu. Direktor krade velike iznose, ovaj, neko ispod krade nešto manje na kilometrima, ova ovaj, čistačica koja isto ima autoritet vlast nad premištem, ovaj, gdje su vas sredstva za čišćenje, ona ukrade koje je sredstvo za čišćenje, da, da ne mora kupiti. Ovaj, to je, ovi ljudi su razumijeli ovo što rekao ovaj grčki filozof da svi zloupotrebljavaju moć evo onda, evo, ova video nije e, ne želi ostati tako crn i pesimističan ipak, evo, postoji spasenje, postoji spasitelj i padaju mi na pamet, evo, neki ljudi u politici koji nisu zloupotrijebili svoju moć, svoju vlast bili su čak sveti evo to je recimo e, Elizabeta Ugarska, kći hrvatsko Ugarskog kralja koja je Evo, brinula se za najsiromašnije ljubila je Boga, ljubila je sirotinju sličan njoj je Louis IX francuski kralj koji je bio taknut svetim Franjom i bio je duhovni sin svetog Franje spojio je politički život vladanje sa asketskom molitvenim životom i sa brigom za siromašne onda mi pada na pamet Thomas More on je zagovornik političara kancelar Henrika VIII koji je oplatio glavom jer je bio vjeran svoje savjesti Uh, u 20. stoljeću pada mi na pamet Giorgio La Pera, gradonačelnik Firenze, za kojeg je pokrenut proces za proglašenje svetim. Bio je i ministar. Ova, e, on je doživio jedan čudesan događaj, jedno e, mistično iskustvo za uskrs, za vrijeme pričesti, koje ga je trajno obilježio. Evo, i on, o, evo, svi ovi ljudi i mnogi drugi, i e, e, to se odnosi, ne odnosi se samo na na politiku, na vojsku, na firmu. Odnosi se i na roditelje, recimo. I roditelji koji, koji imaju autoritet, koji imaju moć, taj autoritet, ta moć, ta vlast da odlučuje nad životom djeteta, je dana za dijete, za njegov razvoj. Nije to zbog, onda kad roditelj, a to se često događa jer su roditelji ljudi slabi, ovaj, e, nesvjesno zloupotrebljavamo taj autoritet tako da recimo kažnjavamo dijete jer ono ne e, vidimo da ne, neće ispuniti naše ambicije. To jest odgoj djeteta je ne zbog njegovog ovaj autoritet nije zbog njegovog dobra, nego zbog mojih ambicija da bi ja pokazao se pred drugim ljudima. To se događa na jednoj nesvjesnoj razini, ali tu se događa zloupotreba moći, zloupotreba autoriteta. Zašto se to događa? E, zašto i zašto evo ove ljude, zašto neki ljudi su imali e, snagu da ih ne korumpira vlast, da ih ne korumpira autoritet, jer su imali poniznost. Evo, kako možemo doći do poniznosti? Evo, a, a, poniznost je divna stvar jer me, jer ne ponormaljuje, puno mi je lakše živit. Živim e, evo na, na prije svega moramo razlikovati unutrašnju poniznost i izvansku poniznost. Izvanska poniznost, jednostavno rečeno, je glumljena poniznost. Zašto mi glumimo poniznost? Ne želimo da drugi vide da smo umišljeni. Umišljenost je jedna mana, jedan grijeh riječnikom crkve, koji najmanje podnosimo u drugima i najteže vidimo u sebi. A postoji jedna konstanta u duhovnoj koji je već primijetio sveti Agustin, da što smo manje osjetljivi na svoje grijehe, na svoje mane, to smo više osjetljivi na tuđe grijehe. To nas više uznemiruju, ljute, živciraju, e, grijesi drugih. I tako, tako isto i obrnuto, što smo više osjetljivi na svoje grijehe, što više imamo ovo kajanje, mi u vjeri e, govorimo o tom, da vidimo svoje grijehe u svjetlu Božje ljubavi, to je smirno ih vidimo. Vidim da sam grešnik, da sam ljubljen, to mi daje, evo, ne, ne, gura me u očaj to, nego me gura da, da, napredem, da izađem iz tih grijeha, ta Božja ljubav, evo, ali to me smiruje i s obzirom na tuđe mane, s obzirom na, na tuđe grijehe, kako su govorili očevi pustinje, kad vidiš nekog drugog, kaže da griješi, da, da, ne uđeš u svoju nutrini u sud u koji će te na kraju izjedat, sigurno u nekim situacijama moraš reagirati na nešto, ne znam, neko zlostavlja nekoga, e, moraš reagirati, moraš pomoć, raskrinka to, ne znam, neko lice mire, ako nanosi nekome štetu. Ovaj, ako, ali što se tiče moje nutrine, kažu očevi pustinje, reci ovako, danas on, sutra ja, smiluj se Bože i njemu i meni. I onda ćeš ostati u, u miru, jer ostaješ u istini, ostaješ u, u poniznosti. Evo, ta konstantna, što smo više osjetljivi, na, što smo manje osjetljivi na svoje grijehe, a više na tuđe, posebno se tiče grijeha umišljenosti, oholosti, jer to je rivalska, suparnička mana. E, što se događa sad u svijetu? Događa se borba mnogih umišljenosti. Moja umišljenost je neprestano u sukobu dok se susrećem s drugima ja se zapravo susrećem sa drugim umišljenostima i one su u suparništvu zato me najviše i, i, i živcira zbog tog suparništva umišljenost drugoga da bi razumjeli da razumijemo vrijednost poniznosti i zašto je ona toliko naglašena tek u židovstva, a posebno u kršćanstvu evo, to je jedna potpuna novost evo, pogledat ćemo neke druge kulture e, recimo uzmimo na primjer Grke, koji, koji su jedna civilizacija koja je imala filozofiju, kulturu, umjetnost, Ova, i uzmimo Japance po isto imaju je jednu razređenu... Evo, o, obe, obe ove kulture imaju jedan a, razrađen sustav moralnih vrijednosti i svoje viđenje kreposnog života. Recimo, sjetimo se Bushido u Japanu, to je jedan kodeks časti kod samuraja koji nabraja neke kreposti koje, su, koje treba imati samuraj, recimo pravednost, hrabrost, dobrota ljubaznost, istinistost, čast i odanost. Evo sve lijepe stvari. E, samo primjećujemo da nema nigdje poniznosti. Jel? Isto tako Aristotel ovaj, je dao četiri stožerne kreposti. Stožarne znači one oko kojih sve drugo, koje su stupovi, kreposti stupovi oko kojih druge sve možemo svrstati. E, I to su pravednost, hrabrost ili jakost, umjerenost i razboritost. Evo čak u katekizmu katoličke crkve se e, donose ove, preuzeli smo evo, te kreposti od Aristotela. On je, Aristotela je zanimao kao, on nije bio neki teorijski filozof, ovako koji je, nego njega je zanimala ljudska sreća. Kako da čovjek bude sretan? I onda je shvatio da je to jako povezano sa kreposnim životom. Za one koji ne razumijete riječ kreposta, to je oznaka našeg vremena da se zaboravilo značenje tako važne riječi, evo samo ukratko je moram objasniti, u grčkom i u staroslavenskom krepost je od staroslavenskog krepko, jako, u grčkom znači muško, isto, znamo da je muškarac fizički jači od žene, onda se evo, u jednom i drugom jeziku je korijen snaga. Moja baka je govorila, jedi to sinko to ti je kripno Jeli, to, to ti je jako i da će ti jako da će ti snagu ova, evo, to zna šta znači onda krepost Krepost znači snaga na nekom moralnom području ova snaga je u tome da se odupirem zlu kad mi je ono privlačno i da biram dobro i tada kad me ono košta da aristotel, aristotel je eh, povezao eh, objasnio da krepost je uvijek u sredini. Ona je između dvije krajnosti. Recimo, na primjeru, hrabrosti, hrabrost, Kreprost hrabrosti ili jakosti, znači da se oduprem mom strahu kad je to potrebno. Jedna krajnost je da uopće nemam straha, to je da sam lud i riskiram život bez veze, a druga krajnost je da sam kukavica i moj strah me paralizira da ne mogu moralno djelovati. Ovaj, evo, onda ako mi ne poznajemo kako je to vezima s politikom i s pa, ima jer mi mrmljamo na političare i imamo to, tolika je gorčina prisutna u društvu na političare, a, ali ti političari su bili djeca i djeca koje danas odgajamo, oni će biti političari, a za odgoj je najvažnija riječ krepost, a mi nemamo pojma što je to krepost. To jest ne, kako možemo odgajati nekoga ako ne znamo cilj odgoja, a to je krepost? Onda sad može neko reći, ma ti ga, brate, kompliciraš. Mi odgajamo nekog da bude dobar. Onda želim pokazati na primjeru dvije kreposti, evo, posebno na poniznosti koja je, o kojoj je ovaj video, kako je e, zapravo mi to površno gledamo, naše društvo danas, mentalitet našeg društva, a zapravo e, dobro ili krepost su zamagljeni. E, nisu nam uopće jasni. Ako nam nije jasna krepost, ne možemo odgajati djecu, mlade, koji, koji poslije postaju političari. Evo uzimo za primjer... E, evo, te dvije kreposti. Prva je krepost čistoće. Za oni koji ne znaju, to se ne odnosi na higijenu. To je jedan tradicionalni izraz za moralnu snagu na području spolnosti. To je da se, da se mogu, evo, bile bi dvije krajnosti evo, logikom Aristotela. Jedna krajnost je da, se, da je čovjek raskalašen, da je rob svojih požuda, da gleda druge kao objekte i, i znamo da to čovjeka i zarobljava i čini ga nesretnim svako kada evo, evo, počne biti rob požude, gubi radost, gubi i ima puno ev, na internetu grupa koji nemaju veze s vjerom, koji nisu kršćanske, a otkrivaju čistoću kao neku najmoderniju stvar, jer ja su razumjeli da, da, da im iz kada se čovjek nauči odupirati svojim požudama, da postaje e, radosni, da, ima više, e, da, da je e, kreativni, da ima više snage, da, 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 je, u, da, su, da mu odnosi lakše idu s drugima. Evo, ako ne vjerujete, provjerite. Vidite evo, grupe za e, borbe protiv ovisnosti o, krivoj, o seksualnosti, o pornografiji, tako da možete naći razne grupe na internetu koje nemaju veze s kršćanstvom, čak ima, evo, imaju svjetovne razloge, sekularne razloge da bi se e, otkrili su ono što je otkrio Aristotel jednostavno. Ovo nije potrebno e, svjetlo vjere, zato do, dovoljani razum i iskustvo da otkriješ da je to nešto dobro. To je jedna krajnost da si raskažem Druga krajnost u kreposti čistoće je da e, se stidiš sebe kao, kao spolnog bića, da da, evo, da, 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 da si zakočen da potiskuješ svoj seks evo to je bile dvije krajnosti onda kako, kako da li mi imamo neki opitan sada političari političari su odgovorni za školstvo postoji ministar školstva evo, učitelje e, pa, roditelje koji razmišljaju čisto svjetovnim kategorijama, evo, da li imamo neki koncept, da li imamo neki aparat, neku ideju, kako bi mi djecu, djeci pomogli da ih uštimamo u, na području kreposti čistoće. Evo, onda opet kažu, evo, ljudi kažu, ma ti kompliciraš, ma to je normalno, pusti djecu da se zabavljaju dok mogu, naučimo ih kako da se <laughs> zaštite i to je to. Opet površan pogled na stvarnost ili u stvarnosti, ne znam, ideš u jedan razred i naćeš... E, ne znam, u srednjoj školi ili već u osnovnoj, znači još dječake, obično, ko, koji manipuliraju djevojke, koji e, govore na jedan bestidan način, koji je, upričao pričam, jedan e, maturant koji je kršćanin, sad je već na fakultetu, da su, evo, u njegovom razredu su bili, bila je jedna djevojka koja je bila s problematično obitelji i svi e, momci iz razreda su spavali sa ovom djevojkom. Onda su njega tjerali, ajde i ti, onda on evo, ima ovu moralnu snagu, čistoće, iako je čovjek razumije tu slabost, ali je, evo, evo imao je krepost čistoće i rekao je ovim mladićima, ma šta je s vama, šta, šta ćete vi kad se ta djevojka ubije? Ja? Evo, to je kao da, kao, da taj bit stvarnosti želimo negirati, ne postoji, evo, sve je to normalno. Ivan Pavo II. je puno govorio o tom negiranju čovjekove pale naravi. Kad mi negiramo da čovjek ima palu narav, dolazimo do teških zabluda i na području politike, ali posebno na, na području e, odgoja. Evo, e, moramo, to je, to, je, čovjekova stvarnost, da on nije kao, e, a to je sve prirodno, to je sve normalno, znači on kako to treba, kao što lav zna, kao što pingvin zna, kao što pčela zna. Evo, problem je kod čovjeka, problem je i dar, da čovjek nije, da njegov fenotip ne odgovara genotipu biloškim, biologijskim rječnikom e, kazanu, to znači da lav se uvijek ponaša prema svojim genima, vuk se ponaša prema to je fenotip ponašanje odgovara genima. Kod čovjeka to nije tako. Evo mi, čovjek može biti svet, može biti monstrum, može biti hladan, može biti bit promiskuitetan, može biti vjeran, to je, evo, ne nije determiniran svojim genima, nego u njemu postoji evo, ovo nešto što nas straši, ali bez, bez čega ne bi bili ljudi, to je sloboda. Evo, bez te slobode mi bi bili samo... I upravo ta sloboda, ta sloboda koju se tradicionalno se nju naziva volja, evo, nju treba, u njoj se nalazi sposobnost za krepostan život ili je ona zgažena, slomljena i ne može se oduprijeti napastima ili e, odustaje od nekog dobra kad ga to košta i tako evo čovjek živi nekreposno Onda evo kako tu vidimo na području kreposti čistoće kako smo kako je sve zamagljeno, kako je sve e, e, recimo kad je bilo ovaj e, prije par godina e, prašina oko zdravstvenog odgoja, malo sam to proučavao, da vidim šta šta se nudi djeci, da vidimo kako mi njih odgajamo za spornost. Onda je jedna rečenica je bila u kojoj se pomaže djeci da razumiju recimo kad ih neko ide zlostavljati. Evo jedna rečenica koja je rekla kako prepoznati do, dodir koji je dobar i koji nije dobar. Onda ovako je objašnjeno djeci. Dodir koji je ugodan je dobar i dodir koji nije ugodan nije dobar. Evo na prvu se čini da je to stvarno tako, ali e, postoji, postoji dodir koji je ugodan, ali nije dobar. Evo kad e, neko dira tuđu ženu ili tuđeg muža u smislu spornosti, evo nije dobro jer svi znamo da maš opet ti pretjeruješ to je sve normalno ali evo, ne moraš biti vjerni da bi shvatio da, da je spolnost nešto sveto zato što svima su riječ mama i tata svete riječi to je ti kad sjećam se jednog čovjeka eh, koji je govorio ovako nema, gruba, u, u nekoj još smo pričali pokušao sam malo govoriti svoje iskustvo o bogu onda je on nešto počeo govoriti o ženama kako su sve žene iste sve ih treba iskoristiti i tako dalje malo dalje išao razgovor Počeli smo pričati o njegovoj obitelji, njegovim roditeljima i počeo je plakat kada je pričao o svojoj mami kako je otišla s drugim čovjekom. Evo, to je, vidimo kako, kako, evo, to je jedna potpuna moralna zamagljenost na području ove, ove, kreposti gdje mi ne znamo kako bi mi, evo, kako, šta je krepost i kako uopće odgaja djecu da dođu do kreposti. Evo, onda imamo drugi primjer, o, to je zapravo centar ovog e, videa, je krepost poniznosti. E, u nama je danas čak odbojna ta riječ poniznost. Šta je to poniznost? Jo, to je znači sagnut glavu, evo, poželjna je samouvjerenost, poželjna je... Evo, a zašto? Evo, kad bolje razmislimo, ono što najviše pometa vladanje je oholost, umišljena veličina, iskorištavanje funkcije za svoj probitak. Evo, najvažnija, rekli smo sada, najvažnija karakteristika političara, roditelja, na bilo kojem životnom području je poniznost. Evo, to znači da autoritet koji smo mu dali na služenje da ga on tako vrši da služi da se ne smatra boljim od drugih evo ali sad ta krepost je jako zanimljiva e, bez nje zapravo druge kreposti i nisu uopće kreposti nego su razlog za umišljenost osuđivanje drugih tako da je ponizno zapravo majka i kralica svih kreposti evo vratimo se na trenutak da bi to razumjeli zašto je to u kršćanstvu tako naglašeno evo, vratimo se e, na druge kulture, na Grke i na Japan, kod kojih je jako zamagljena ova krepost. Oni razumiju, kod Aristotelova najvažnije dijelo o krepostima je Nikomahova etika. On tamo ne spominje poniznost, spominje na jednom mjestu malo stidljivost. Onda daje koje su krajnosti, kako je dobro da je čovjek umjereno stidljiv. E, to je naslučuje poniznost. Japanci također naslučuju poniznost, ali, ovo je sad bitno, vrhovna stvar je čast. Šta to znači? Svi znamo da Japanci kad izgube čast u ljudskim očima, šta rade? E, se puku. Jeli, kon, ili harikiri. Poznati je u... Ovako, znamo što je harikiri. Jeli, ritualno samoubojstvo I to nije samo kod njih. Evo, zašto je vrhovna stvarnost čast? Evo zato jer e, ako čovjek ne poznaje Boga, e, koja je najviša stvarnost onda koju poznaje? to je čo, najviša stvarnost koju poznajem je čovjek čovjek je nešto genijalno čovjek je ima svijest ima um ja sam neizmjerno veći od životinja od stvari, od, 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 od svega što vidim u svemiru i onda stvarno to je, amo tako reći je pokriće za oholost i pokriće za to da tražim čast jer evo dvije skupine ljudi su to sam ja i to su drugi evo želim biti i, i, i da, da sam dobar u, u svojim očima i želim da sam dobar u očima drugih. Jer ako nisam dobar e, ili u svojim ili njihovim očima, svačam da nešto nije u redu. E, evo, znamo, znamo da, da teško je, jako je teško živjeti sa svješu da ja radim nešto loše. Zato mi e, kad radimo nešto loše, tu se vidi kako je čovjek u temelju dobar. Kad radimo neko, nešto loše, uvijek moramo obući, sakriti pod neko dobro. Onda gdje se, gdje se pojavljuje poniznost jasno kao krepost u izraelskom narodu. Kad čitamo psalme, kad čitamo ovaj narod ima jedno nevjerojatno nadahnuće da otkrije, čak se ruga drugim narodima koji recimo, su, klanjali su se suncu, sunce kao nešto najmoćnije što smo vidjeli na nebu, nešto što je vječno, trajno, uvijek se vraća u isto vrijeme onda su oni su rekli kako, zašto je ovaj narod imao tako nadahnuće da kaže ma to je samo peć koju je Bog stavio na nebo, nije to nešto čemu se treba klanjati. I otkriva da Bog je prebiva i u našoj nutrini. Kaže jedan citat kod proroka Izaije, mislim 26. glava, kaže noću svojim duhom u sebi te tražim. U sebi te tražim. Šta se dogodilo to da, da čovjek je postao svjestan Božeg prisustva? postoje svjestan Božjeg lica. Ovo je, ovo je sad najvažnije, Božje lice, jer je tu najvažnija osoba. Jer evo, ako želimo biti, ako želimo doći do poniznosti, a rekli smo da poniznost je istina o nama, evo sad je vrlo važan prelaz, a gdje je pohranjena istina o meni? Gdje je ona pohranjena? Daj mi jedan primjer. Sjediš u restoranu sa svojim prijateljima i i pijuckaš vino, jedete, to su prijatelji koji te cijene, koji ti cijeniš, u svakodnevnom životu se pomažete, smatraju tebe dobrim, ti njih ugodno društvo. I u jednom trenutku na vrata ulazi osoba koju nisi vidio godinama, a koja zna neku tvoju mračnu tajnu, može biti bilo šta, može biti da je otkrila tvoju ravnodušnost, da govoriš jedno, a ne, ne, izvr... ne, ne napraviš to vidjela je, upoznala je tvoju, tvoju da nisi imao suosjećanja prema njezinoj boli, upoznala je neku tvoju slabost na području bludnosti, upoznala je, ne, ne znam, zna nešto o tebi. E, evo što. I kad ta osoba ulazi, evo, ona uprisutnjuje tu istinu o sebi. Ništa ne može uprisutniti istinu o tebi kao osoba koja nosi tu istinu. Ništa drugo, jel ti si već zaboravio. Onda šta tebi, kako, kako se počinješ osjećati? Neugodno. Više se ne možeš smijati jer jer ti vidiš kako oči ove osobe e, te gledaju i osjećaš se licemjerno i tako dalje. Evo, drugačije bi bilo da znaš da, da te ta osoba voli. Da iako poznaje tu svoju slabost, da te ona voli, da ti je oprostila, da si razgovarao s njom, da se pokajao, da ona zna da se ti promijenio. Bilo, ne, ne, bi bilo, ne bi bilo ove neugode. Evo, ali ta osoba ne zna sve o meni. Ona ne zna, ona zna jedan aspekt mene. Onda je ovo je pitanje, da bi ja bio ponizan, moram biti u istini. A gdje je pohranjena istina o meni? Amo malo se zaostaviti. Gdje je pohranjena istina o meni? Ako nije nigdje pohranjena, ona ne postoji. Ja ne mogu biti ponizan. Moram živjeti nenormalan, umišljen. Onda da li je pohranjena u meni, u mom umu? Ja sam pristran prema sebi. Kada gledam tuđe E, e, kada gledam tuđe grijehe, e, strašno me uznemiruju. Kad, vidim, kad ja isto radim, simpatično mi je, evo, nasmijem se na to, opravdam sebe, pristran sam, ne vidim istinu u sebi. E, da li je istina u meni u drugim ljudima? Ma čak i da ne glumim, a, a stalno glumimo nešto pred drugima, da bi bili ljubljeni, da bi bili cijenjeni, čini nam se da je tako lakše živjeti. Ma čak i da ne glumim pred njima, opet su samo ljudi, ne znaju istinu, ne znaju moje skrivene nakane, ne znaju moje misli, ne znaju sve događaje mog života. E, ne, ne, najbolje možda poznaju ukućani, zato kažemo ovaj, šta ćeš doma, tamo te svi znaju. Ne znam da li se to kaže, osim u Dalmaciji, tako sam često sam Tamo te svi znaju, tamo, tamo je muka biti, tamo te svi znaju, bježi u kafić, bježi u ribolov, bježi ovaj, među, koliko ima ljudi da među prijateljima su savršeni, pomažu kući, pakao je mužu, svom mužu ili svojoj ženi stvara pakao. Veliki humanista, poznat, evo, ljubi čovečanstvo, ali ovog čovjeka s kojim živi je na, u hladnom ratu ili, ili u bilo kakvom ratu. Evo, to je, to je naša stvarnost. Onda gdje je pohranjena istina u meni? Kako, gdje, gdje da je nađem? Evo, nije pohranjena u prirodi. Ja, ne znam, stojim ispred jednog kamena, ispred jednog psa, ispred jednog konja, ispred mora. Evo, oni nemaju svijest o meni. Nije u njima pohranjena istina o meni. Onda, kako ja mogu živjeti u istini? Evo, jedino ako postoji osoba u kojoj je pohranjena cijela istina o meni, već nas slučujete o čemu govorim, evo, to je Bog. To je čovjek otkriva poniznost, te kad otkriva Boga osobu. I ne samo da ga otkriva da on postoji, jer ova osoba nije, nije dovoljno da ova osoba postoji, ona koja je ušla na vrata restorana, ona mora biti prisutna, da mene stavi u istinu. Evo, da, zato je evo, borba čovjeka da bude ponizan, da bude normalan, je borba da ostane u Božoj prisutnosti. I to je e, upravo, e, ne znam, to je, to je nešto konkretno, tiče se cijelog života. Evo, sad ja dok govorim, dok snimam neke vide, nešto tu pametujem, mudrujem, sipam neke mudrosti, evo, onda čovjek, ja uvijek, ne, uvijek spontano malo od, odlijepim. Ali al ako živim ovo prisustvo Božje, koje je kroz molitvu, koje je, kroz, sad smo imali tijelovo, ovaj, koje je u Euharistiji. tu je, ovo, ovo prisustvo je važno, evo. nije samo da ta osoba postoji prisustvu, ovaj, onda ono me uvijek me stavlja u stvarnost, to je da, e, šta otkrivam pred tom osobom, A sve dobro što imam je jedan dar, I budala sam ako se za bilo šta uznosim, jedan dar za koji mogu biti zahvalan, koji mogu staviti u službu drugima, sve loše u meni je zapravo je, je moj otpor toj osobi koja je istina, koja je ljubav. Izlazi je, to je rekla Katarina Sijenska, ja sam ništa plus grijeh. Sve što imam je od Boga. Jedino što je moje, je moje odupiranje Bogu, a to je grijeh. I njegov, šta sam ja? Ništa plus grijeh. To je, mislim da je to zapravo... A nije bila u očaju dok je to govorila. Nije bila, nego je bila sretna, radosna. Kris kaže, tko se uzvisuje, bit će ponižen. Tko se ponižava, bit će uzvišen. Do te mjere da u kršćanstvu je otkriveno, ne, kao u židovstvu već je otkriveno da je poniznost je dobra. A mi smo u kršćanstvu otkrili čak da je poniženje dobro. Evo, to nema niko drugi. Znači, kada su došli misionari u Japan, prvi obraćenik je bio jedan samuraj. I ovi kršćanski misionari, ne znam da je to bio Franjo Saverski ili njegovi učenici, ali uglavnom povezano je sa Franjom Saverskim, ovaj, onda su naučili na japanski neke, evo, neke vjerske istine onda su ih gađali pomidorima ponizili su ih svašta su im rekli pljucali su ih a oni su ostali mirni blagoslivljajući ove ljude ja sam uraje to gledao sa strane i rekao je, evo, ja imam snagu volje imam kodeks časti imam ali ja bi volio imati ovo što vi imate ja ne, ne, ja ne mogu kad me neko ponizi ne mogu ostati miran volio bih imati tako on je to doživio kao snaga volje nije znao da je to milost evo jer mi otkrivamo da, čak da, da poniženje može biti dobro, ne u smislu da kad ti ponižavaš drugog da činiš dobro. To što kad ponižavam drugog uvijek činim grijeh. Kad radim to, kada mu nešto govorim ili činim da ga ponizim. Ali, pošto se klin clean, klinom izbija, evo, grijehom se može izbiti grijeh ako to živim u milosti u odnosu s Bogom. Evo, ja svačam da je, kažem, psalam, dobro mi je što sam ponižen kaže koliki ljudi koliki kršćanski sveci pada mi na pamet Filip Neri kad je bio na glasu svetosti onda je radio svašta da, da ljudi vide njegove slabosti da je shvatio da će odlijepi da će otići u umišljenost da će se uzvisiti a svako ko se uzvisuje biva ponižen gubi radost gubi mir gubi zajedništvo gubi evo onda evo navještati da postoji jedno kraljevstvo u kojem jedan kralj ponizni vlada sa jednog trona križa i već 2000 godina poziva ljude da uđu u njegovo kraljevstvo. Ovo kraljevstvo se ne širi e, niti ugovorima, niti mačem, niti ratovima, ovo kraljevstvo se širi propovjedanjem istine onda ti evo, ako prihvaćaš ovu istinu, možeš se podložiti ovom kralju, možeš ući u njegovo kraljevstvo. To je nešto konkretno, podložiti se njemu. A podložiti se njemu znači biti sretan. Pitao sam jednog čovjeka, evo, reci mi, koji je ovako živio promiskuitetno, reci mi šta je bolje? Je li bolje iskorištavati žene i na kraju, nakon nekog vremena, kužiš da si sam i da si jedna ruševina ili je bolje voliti ženu, imati zajedništvo s njom? Šta je bolje? Reci mi šta je... Onda on je rekao nešto u smislu, bolje je ovo, ali ko će to? To se ne može. Evo, ali šta, šta je navještaj kraljestva Božjega? Da ti to Bog može dat Evo, ako e, živiš, ako prihvatiš ovo prisustvo, obraćenje je uvijek ovo. Pustiti ovo prisustvo Božje u svoj život i ustrajati u njemu. To, to je nemoguće objasniti nekome ko to nema, ali možeš, ja, ja, ja te, evo, kad ti neko te pita, želiš li to? Evo, ja ti to govorim. Antea nam je govorila na susretu, evo, E, naša draga sestra koja nema ruku i nogu, koja govori Bog me ljubi, Bog vas ljubi. Evo, taj problem da nemam ruku i nogu je problem, je križ, ali je e, umanjen totalno pred ovom činjenicom da, ja znam, da je tu prisustvo Boga koji me ljubi. I e, ja i znam, i ako ne razumijem, moj otac razumije, on zna, on me vodi. Evo, to je, ovaj, onda e, pitate se, da li želiš ti to? Evo, pitao se jednog čovjeka koji i došao, vjerovatno je bio malo ga je stislo jer je bojao se smrti imao je moje godine malo stariji i onda pitao sam ga vidio sam da živi u očaju da živi to je totalno sam jer ako ti živiš izvan ljubavi božje na kraju vidiš malo pomalo da svi odnosi su površni sve ostaješ sam na kraju Ostaje, vidiš da je sve jedna gluma nema nikakvu nadu boji se smrti Evo, ne zna da je ljubljen, život, pitao sam ga, znaš li zašto živiš, koji smisl, ne znam zašto živim, onda ja, ja ga pitam, onda da li bi ti, evo, sad još ne vjeruješ to, ali sad ja govorim da možeš imati smisao života, možeš se ne bojati smrti, možeš otkrit braću i sestre koje, koje, koja te vole, Možeš otkriti da tvoj život ima smisla, možeš imati realnu nadu. Da li bi to htio, ako to postoji, da li bi to htio? Evo čovjek ne gleda i kaže ne. Evo to <laughs> Zašto? Ne znam. To je, to je sloboda. Zato je Kristi kad je slao svoj učenik, rekao koji budu prijatelji mira, na njih će sići vaš mir. mir. Koji ne budu, kaže, vaš mir će se vratiti vama. Ja, gledajući tog čovjeka, osjetio sam se, razumio sam razliku raja i pakla. I bio sam zahvalan što ja, koji, sam nedost, koji nisam bolji od njega niti malo, odanom je živjeti u jednom kraljevstvu, potpuno drugačijem od ovog svijeta, gdje imam nadu, gdje imam smisa, gdje sam ljubljen gdje me neprestano neko spušta u normalu, a gdje je lip. u normali je lijepo, poniznosti je lijepo. Lijepo je ne sudi druge, lijepo ih je voliti, lijepo je biti zahvalan. Evo, ne znam, Kone, onda ako to nemaš, poželi to. Ako to imaš, zahvali Bogu što imaš e, i ustraj u tome, ustraj, jer i nama koji smo doživjeli obraćenje, koji smo doživjeli prisustvo ove osobe koje nas ljubi i, i naša je borba ostati u tom prisustvu. To je borba molitve. Gdje mi vidimo kako bježimo od tog prisustva? Ne znam, vidimo kod Adama i Eve kako se sakrili, sakrili kada je dolazio Bog. Vidimo kod ljude koji se išao ubiti da ga ne vidi ni Krist, da ga ne vidi ljudi, da ga ne vidi niko. Išao je se. Mi se sakrivamo od te osobe. Je upravo tu borba. Jedan glas koji nam kaže da nas ta osoba ne voli. Da se sakrijemo. Da se sakrivamo i od sebe. Naša borba je ne sakrivat se izlazit pred nju, takav kakav jesam, ustrajat svaki dan. I taj otpor vidimo u tome kako nam je teško molit, ispravno molit. To je molit znači doći pred tu osobu. Dođi pred, evo, najvažnija stvar na svijetu je prisustvo ove osobe u kojoj je pohranjena istina o meni i koja me ljubi. Možeš to imati ako hoćeš, evo, molim te reci amen, hoću, hoću živjeti u realnosti, u poniznosti, e, poštujući ovog kralja, podla, podlažući svoju volju njegovoj. Neka vas čuva od svakoga zla, ispuni vas svojim mirom, sve mogući Bog otac i sin i Duh Sveti. Amen. Živite u miru Božeg.